Slušate večernji program Radio Postaje Mir Međugorje i još jednu emisiju Svjedoci vjere. Dragi naši prijatelji, hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli i ove subote pozivamo vas da ostanete uz program našega radija idućih sat vremena, jer upoznat ćemo jednoga Dominikanca, fra Dominika Barača, koji je mučeničkom smrću preminuo 1945. godine, naime strijeljanje u Trogiru. O ovom Dominikancu govorit će nam, dakako, Dominikanac fra Anto Gavrić, član samostana Blaženog Augustina Kažotića u Zagrebu, profesor filozofije na Filozofskom fakultetu Družbe Isusove i čovjek koji se zadnjih godina trudi da se fra Dominik Barač, njegov život i njegova smrt ne zaboravi. Naprotiv, da javnost što bolje upozna ovoga vrijednoga Dominikanca. Evo, nadamo se da će i ova emisija upravo doprinijeti upoznavanju fra Dominika Barača. Fra Antu, pozdravljamo u programu našega radija, želimo dobrodošlicu, hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija, srdačan pozdrav vama i svim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje. Evo, fra Anto, kazala sam kako se vi nekako zadnjih godina zauzimate da javnost što više dozna o fra Dominiku. Zašto to radite? Odakle, evo, kod vas osobno zanimanje za fra Dominika Barača? Pa zanimanje je već možda 20-ak godina prisutno, što intenzivnije, što slabije. Odnosno, gledao sam kod starije braće, kod dvojice braće u stvari koja su preminula, i zahvaljujući njima nekako sam ja upoznao Dominika Barača, jer vremena su bila kako su bila. Ja sam rijetko kad sam postao sjemeništarac 80. godina, rijetko čuo o Dominiku Baraču, gotovo nikako. Bio sam i u novicijatu u Dubrovniku 88. godine, nije se puno govorilo o Dominiku Baraču, nego tek 90. godina, zahvaljujući ocu Tomi Verešu i ocu Ivanu Martiniću, njima dvojici koji su prikupljali sve moguće podatke o Dominiku Baraču, i nakon svoje smrti i jedan i drugi su mu ostavili sve ono što su oni prikupili, razne podatke, svjedočanstva, dokumente o Dominiku Baraču. Tako sam ja, gledajući njihov rad, odnosno slušajući što su oni govorili o Dominiku Baraču i kako su pomno proučavali sve to i tražili kako da Dominik Barač bude što prisutniji, odnosno da ne samo nama Dominikancima, mlađim Dominikancima, nego i vjernicima u Hrvatskoj, pa izvan Hrvatske, Dominik Barač bude jedan uzor nasljedovanja Isusa Krista. I to je mene, rekoh već od mladih dominikanskih dana, ako tako mogu reći, privlačilo, evo, uz ovu dvojicu Dominikanaca, to me još snažnije privuklo, i evo, nakon njihove smrti ja sam nastavio taj rad i nastojim što više proučavati Dominikov život, pripremiti svu dokumentaciju koja je potrebna, još je to vrlo zahtjevan posao, i kako bismo što skorije i otvorili postupak za njegovu beatifikaciju. Znači, radi se na tome? Da, radi se na tome. Pretražuju se i arhivi, knjige samostanske, kronike samostanske, pa korespondencija, pa također i sad u posljednje vrijeme sve više se objavljuje raznih dokumenata, knjiga iz toga vremena od 45. do 90. Tako da nailazim na razna svjedočanstva, razne dokumente, odnosno upućuju me gdje bi trebalo još tražiti pojedine dokumente, pa čak, dakle, po arhivima u Hrvatskoj, ali i izvan Hrvatske, čak do vojnih arhiva u Beogradu. I je li zadnjih godina, evo, zaživjelo poznavanje i prepoznavanje fra Dominika u hrvatskoj javnosti? Pa sve više Dominik Baraš biva prepoznatljiv u crkvi u Hrvata. I to mi je drago, i drago mi je da su me i braća nekako slijedila od onih dana kad sam
počeo pozivati svu braću u provinciji, sve samostane, da 17. studenoga bude spomen dan na Dominika Barača, a uz njega i na sve žrtve, braću Dominikance koji su žrtve totalitarnih sustava 20. stoljeća. I drago mi je da je taj 17. studenoga nekako počeo živjeti na razini naše provincije i da se toga dana po svim našim samostanima spominje Dominik Barač i da slavimo mise. Tako smo evo i ove godine ovdje u ovome samostanu smo slavili misu u večernjim satima, misu spomena Dominika Barača. Treba našim slušateljima spomenuti, ova emisija se snima upravo u prostorijama samostana blaženog Augustina Kažotića u Zagrebu. Podsjetimo, gost nam je fra Anto Gavrić, a na spomenuti 17. studenoga 1945. godine fra Dominik Barač je preminuo, mučenički umro u Trogiru. Čut ćemo evo u idućim minutama, odnosno u večerašnjoj emisiji, više o njegovoj smrti, odnosno zašto je i kako ubijen, ali isto tako zanima nas gdje je kao svećenik službovao, što je radio, što volio i tako dalje. Treba odmah spomenuti, dragi prijatelji, kako ja pred sobom ovdje imam jednu sličicu slikom fra Dominika Barača, a otraga je i molitva za proglašenje blaženim fra Dominika Barača. Pa evo, ako netko u svome srcu osjeti poticaj, želju da se moli Gospodinu, da se ovaj proces uskoro započne i da fra Dominik Barač postane jednoga dana blažen, da dobijemo još jednoga blaženika i sveca Dominikanca, možete nam se javiti porukom na broj mobitela 063-455-655. A sada evo, želimo upoznati fra Dominika. Fra Anto, kažete nam kada i gdje je rođen? Dominik Barač je rođen u Slanom. Međutim, pitanje je uvijek odakle su došli Baračevi roditelji. Proučavajući popis stanovništva Slanoga i okolice, 1912. godine, kad je Dominik Barač rođen, ne nalazimo obitelji s tim prezimenom u Slanome. Dakle, vjerojatno je negdje, i tu mogu i slušatelji također pomoći, Barač doselio u Slano. Najvjerojatniji iz Hercegovine. U red propovjednika Dominikanaca stupio je 1930. Studij filozofije i teologije započeo je u Dubrovniku, a nastavio u Velbebergu kraj Kelna, gdje je 1936. fra Dominik zaređen za svećenika. Radnjom o socijalnoj filozofiji bolševizma postigao je lektorat, a doktorirao je na Angelikum u Rimu 42. o socijalnoj filozofiji bolševizma na njemačkom jeziku. Vrativši se u Hrvatsku, predaje na Dominikanskom filozofsko-teološkom učilištu u Dubrovniku. Dominik Barač je uz profesorski rad također propovijedao. Propovijedao je i u samostanu u Dubrovniku, i ono što je vrlo zanimljivo i postoje pisana svjedočanstva, Dominik Barač je propovijedao listopadske pobožnosti koje su kod Dominikanaca vrlo važne, jedna pobožnost Blaženoj Djevici Mariji u listopadu, i zna se da je on listopad 1944. propovijedao u samostanu Svetoga Dominika u Dubrovniku i propovijedao je sve do Svetoga Luke. Tad je prekinuo propovijedanje iz straha. I točno prior samostane zabilježio da je Dominik Barač propovijedao listopadske pobožnosti i da je prekinuo nakon propovjedi na Svetoga Luku, rekavši da će ga strijeljati, ubit će me. Upravo je to zabilježeno, jer Dominik je Barač nekako predosjećao koliko se je on izložio s pisanjem knjige o socijalnoj filozofiji bolševizma u trenutku kad partizani ulaze u Dubrovnik. Naime, u izdanju Dominikanske naklade Istina u kolovozu 1944. objavljuje knjigu Socijalna filozofija bolševizma, to jest hrvatski prijevod doktorske disertacije, a posvetio ju je Istini i pravdi. Knjiga je tiskana u Dubrovniku u 2080 primjeraka i ta ga je knjiga koštala života. Koliko je ta knjiga bila kasnije trn u oku komunistima i onima koji su sudili Dominiku Baraču, jer i u samom trenutku suđenja
dok je Dominik Barač osuđen na trajni gubitak građanskih prava i na smrt strijeljanjem, sudac je u trenutku izricanja te presude na stolu imao upravo tu knjigu Socijalna filozofija bolševizma. Više uskoro. Ostanite i dalje uz naš program. Slušate emisiju Svjedoci vjere, ove subote posvećenu mladom hrvatskom dominikancu i sociologu fra Dominiku Baraču, strijeljanom u Trogiru 1945. O njemu nam govori dominikanac fra Anto Gavrić. U prvom bloku emisije mogli smo zaključiti koliko je fra Dominikova knjiga Socijalna filozofija bolševizma bila trn u oku komunistima. A što se nalazilo u toj knjizi, zna naš gost. Sama knjiga govori o vrlo angažiranom mladom dominikancu koji uočava da je bolševizam, a to je u stvari komunizam, velika opasnost, jedna kataklizma za hrvatski narod. I dostatno je samo vidjeti početak i uvod koji Dominik Barač piše u svojoj knjizi, da se vidi da jedna velika opasnost prijeti hrvatskome narodu. I Dominik Barač, koji je proučavao, pozorno je proučavao i kako je nastao bolševizam u Rusiji, kako se taj sustav preslikava i u čemu se sastoji opasnost, on postupno razrađuje cijeli taj sustav i prokazuje ga, dakle prokazuje one opasne točke, dakle gdje se nameće jedna nova vizija čovjeka, on će ga nazvati jedan bolševički čovjek se želi stvoriti. Dominik Barač se tome opire, suprotstavlja toj bolševičkoj viziji čovjeka, dakle u učenju Svetoga Tome Akvinskog, ali i učenju Katoličke crkve. Također, Dominik Barač se opire jednom poimanju obitelji i za razgrađivanju obitelji, tako da Dominik Barač u svojoj knjizi upravo upozorava da prijeti opasnost i samim obiteljima i nekako ga možemo uzeti. I ima nekoliko autora koji upravo to ističu, da je Dominik Barač nekako mučenik za dostojanstvo obitelji. Također, Dominik Barač upozorava da taj sustav počinje od malih nogu, odnosno da taj sustav se implantira kroz školstvo, odnosno odvajajući djecu od roditelja, nekako indoktrinirajući ih. I Dominik Barač upozorava i na nekoliko mjesta i citira neke strašne izjave, pitanje odgoja i djece, dakle da se taj sustav želi oduzeti djecu roditeljima i onda ih odgajati u svome sustavu. Dakle, Dominik Barač prokazuje sve te ključne elemente koji su stvarno jedna velika opasnost i kataklizma i onda poziva da se protiv toga sustava treba boriti. I Dominik Barač poziva sve da se bore protiv toga sustava, dakle i Europu poziva, ali poziva i crkvu, dakle i crkvu, katoličku crkvu, pa čak i pravoslavnu crkvu, i prigovara joj, dakle jednu mlakost koja se je pokazala u Rusiji, iako su i pravoslavni svećenici stradali u tome vremenu, ali Dominik Barač poziva na jednu radikalnu borbu protiv bolševizma, odnosno protiv komunizma. Većinu knjiga su iz tiskare Jadran partizani zapalili ili bacili u more, no ipak je nekoliko knjiga fra Dominik uspio podijeliti. Pet ih je naš sugovornik pronašao u antikvarijatima u Hrvatskoj. U Korizmi 1945. zbog nedostatka svećenika u Dubrovačkoj biskupiji, fra Dominik Barač odlazi u župu Lisac pored Slanog zamijeniti na neko vrijeme tamošnjega župnika. U međuvremenu, partizani su obavili premetačinu u samostanu dominikanaca u Dubrovniku, a potom su 18. ožujka iz župe Lisac svezanoga doveli Dominika Barača u Dubrovnik i zatočili ga u jednoj vili u gradu, gdje je čekao suđenje do sredine lipnja iste godine. S njim je jedno vrijeme bio zatvoren i otac Rando Pašić. Inače, otac Rando je nakon osamostaljenja Hrvatske napisao knjigu Zabranjeno sjećanje, u kojoj iznosi svoja sjećanja na brojne zatvore koje je prošao tijekom komunizma. Između ostaloga, u knjizi se mogu pronaći i dragocjeni podaci o fra Dominiku, jer dosta vremena proveli su zajedno. U knjizi, između ostaloga, možemo pronaći
kako je fra Dominik, osim svoje spomenute knjige Socijalna filozofija bolševizma, optužen i za još neka druga zlodjela. Otac Rando Paršić je zajedno osuđen s Dominikom Baračom. Osuđen je u Dubrovniku, dakle slušao je presudu ocu Dominiku Baraču i nekako je osuđen kao da je on surađivao i pomagao Dominiku Baraču. Međutim, Dominika Barača su sudili kao da je Dominik Barač pomagao onim škriparima, takozvani, koji su se odupirali partizanima u zaleću Dubrovnika, kao da je Dominik Barač njih podržavao. Međutim, otac Rando Paršić u svojoj knjizi potvrđuje da Dominik Barač nije imao duboke veze i povezanosti s njima i da Dominik Barač nije zbog toga osuđen. Dominik Barač je također pokazao jednu snagu i opet ima nekoliko autora koji na tome insistiraju. Dominik Barač se borio i za dostojanstvo feste Svetoga Vlaha. Dakle, slušatelji radiopostaje Mi znaju što festa Svetoga Vlaha ili Svetoga Blaža znači u Dubrovniku i koliko Dubrovčani žive za taj dan i koliko je Sveti Vlaho prisutan u gradu. Dominik Barač je po dolasku partizana u Dubrovnik, dakle 44. godine partizani ulaze u Dubrovnik, 45. trebalo je, dakle, slaviti festu Svetoga Vlaha i bilo je pitanje hoće li se slaviti ili neće. Partizani su se htjeli nekako dodvoriti narodu, pa su htjeli oni organizirati proslavu Svetoga Vlaha. Dominik Baraš se tome opirao i on je posvuda uokolo širio da se bojkotira festa Svetoga Vlaha i da se ne može, dakle, omalovažavati i izrugivati nešto što je sveto, ne samo njemu, nego cijelome gradu i vjernicima Dubrovnika. Tako da je s jedne strane i to itekako stavljeno kao krimen jedan zbog čega je Dominik Barač suđen, jer se žestoko se opirao tim partizanskim pothvatima. Sredinom lipnja 45. prijeki vojni sud u Dubrovniku osuđuje Dominika na smrt strijeljanjem i trajni gubitak građanskih prava. Zajedno s njim osuđuje i fra Randa Paršića za pomaganje u neprijateljskom djelovanju fra Dominika. Nakon presude Dominiku Baraču u Dubrovniku možemo u spisima i knjizi oca Randa Paršića vidjeti koliko je otac Rando volio Dominika Barača i koliko ga je pratio svojom molitvom. Nakon one presude, kad su kod izricanja osude uzviknuli u ime naroda i kad je Dominik Barač osuđen u ime naroda, otac Rando Paršić u svojoj knjizi piše: pogledom pratim Barača, uznemiren sam i osobito žalostan. Zavapih u tišini duše: Bože, prati njega i nas na ovom križnom putu. Budi volja tvoja. Vode nas natrag u zatvor. Nakon suđenja, zajedno s još nekolicinom osuđenika, bivaju prebačeni iz Dubrovnika najprije u pritvor na Bačvicama u Splitu, a potom u Trogir. Što se dalje događalo, doznat ćemo nakon kratke glazbene stanke. Ove subote govorimo o ubijenom hrvatskom dominikancu fra Dominiku Baraču. Naš gost je fra Anto Gavrić, koji već godinama prikuplja podatke i svjedočanstva o njegovom životu i smrti, jer je u pripremi otvaranje postupka za njegovo proglašenje blaženim. Knjiga dominikanca fra Randa Paršića Zabranjeno sjećanje od velike je pomoći u tom procesu, jer je fra Rando nekoliko mjeseci bio u pritvoru s fra Dominikom, te u svojoj knjizi zabilježio sjećanja na ljubljenoga subrata od suđenja na prijekom vojnom sudu u Dubrovniku do posljednjih dana u Trogiru, gdje je strijeljan u studenom 45. Iz tih svjedočanstava jasno se vidi herojsko držanje dominikanca Dominika, ali i ljubav među braćom, među zatvorenicima. Isto tako, zabilježena su i ona teška sjećanja na sve užasne postupke prema zatočenicima, govori fra Anto. To su užasni
trenuci i za nas danas kad čitamo, možda za same slušatelje, nekoliko ulomaka koje otac Rando Paršić opisuje u svojoj knjizi u poglavlju Trogir, četvrta tamnica. Vode nas u prizemlje, piše. Hodnikom idemo do sobe u kojoj nemilo uguraju mene i Vinka Filičića. Ostale razmjestiše u druge sobe. Što sada? Vidim da je i ovdje na bačvicama krevet cementni pod. Kad bih imao išta, čime bi se mogao pokriti. Iako smo stigli umorni, nema spavanja. Čuje se plač, galama i krikovi. Ne samo to, nego odjekuju i mukli udarci, jauk i uzdisaj. Raspoznaju se mukli udarci. Zatvorenici jauču, zazivaju, majko moja. Nadam se da ću barem u mrkloj noći zatvoriti oči i usnuti. Nada se i moj supatnik Vinko. Zaspali smo zbog umornih živaca, ali njega i mene probudi buka kamiona i vika. Da nam je doznati, vidjeti o čemu se radi. Budući da naša podrumska soba ima prozorčić visoku u ravnini s vanjskim dvorištem, nismo mogli vidjeti što se događa. Rekao Hvinku da me pridrži i podigne kako bih vidio što se van izbiva. Uspio sam uočiti što se događa. Naglo skočih na cementni pod sobe i zavapih, jao, grozno, što je? Ne pitaj me dok ne dođem k sebi. Tek mu tada ispričam što sam vidio, zašto sam se naglo povukao s prozora. U kamionu bacuju vezane ljude, zatvorenike, opiru se. Upravo gledam jednoga, uhvatio se za željeznu ogradu. Čvrsto se drži rukama. Uzalud ga stražari istežu, potežu, udaraju. On čvršće drži, svjestan gdje ga vode. Tada slijedi užas. Čuvari sjekiricom udare jednu pa drugu ruku, odsijeku mu ruke, a njega ubace u kamion. To je povijest mučenika i sramota ubojica, piše u svojoj knjizi otac Rando Paršić. Ima trenutaka koji pokazuju svu strahotu tog boravka u zatvoru. Što su proživljavali te skupine koje su bile u zatvoru i koje su bile smještene na dva kata. Oni koji su bili osuđeni na smrt bili su na katu iznad. Otac Rando Paršić svjedoči da je on bio, jer je bio osuđen na 4 godine robije i na 5 godina gubitka građanskih prava. On svjedoči, dakle, bio je u prizemlju, ali oni koji su osuđeni na smrt bili su na katu iznad. I tu se pokazuje jedna duboka povezanost među osuđenicima i na koji su način Dominik Barač i otac Rando komunicirali. Uspjevali su kroz prozorčić raznim porukama komunicirati. Recimo, dirljiva je zgoda kad, to bi bilo dobro potražiti, ali teško da li je to ikada i gdje sačuvano, da Dominik Barač, jer u zatvoru je bilo i Franjevaca, za svetoga Franu, on šalje poruku jednome Franjevcu koji je ispod i čestita mu, onako suzicom su spuštali poruke i čestita mu blagdan svetoga Frane. Mislim da je to fra Milan Šetka, koji je kasnije završio u Makarskoj u samostanu. To je jedno svjedočanstvo koje pokazuje jednu duboku molitvenu povezanost svećenika. Koliko su oni vrijeme u zatvoru provodili da na razne načine jedni druge bodre, hrabre i da zajedno mole. Dirljivo je recimo slušati, čitati kako pater Rando opisuje kako su u zatvoru slavili misu, kad nisu imali nikakvih mogućnosti slaviti misu, ali koristili su i nekoliko zrna grožđa koje su dobili da od toga naprave kap vina, da bi mogli okupiti se zajedno i slaviti Euharistiju. Mislim da to pokazuje jednu snažnu duhovnost i oca Randa Paršića i Dominika Barača i drugih svećenika koji su bili u zatvoru u Trogiru, ali također po drugim mjestima. Mislim da svećenici koji su proveli zajedno u zatvoru, pa recimo i dubrovački svećenik Don Ive Bjelokosić je bio zajedno s njima u zatvoru i on je isto svjedočio o tome kako su u tim trenucima zajedno se okupljali i povezivali na molitvu, kako su zajedno pokušavali koliko je bilo moguće slaviti svetu misu i kako su hrabrili i svoje suuznika, one ljude koji su bili s njima u zatvoru. Fra Rando i fra Dominik posljednji put komuniciraju večer uoči
pradominikove smrti? Otac Dominik Barač 16. studenoga spustio je posljednje pisance. Na njemu piše: sutra rano jutrom vode me na strijeljanje. Molim te, kad se sutra ujutro budem spuštao s kalinama, stani na malo okno svoje sobe. Pogledat ću prema tebi, a ti mi udijeli odrješenje. Tako je i bilo, nastavlja otac Rando. Zadnji pogled i preporuka Bogu, Gospi i Svetom Ocu Dominiku. I dalje otac Rando Paršić opisuje stražar rodom iz Šolte. I otac Rando je u razgovoru s njim zamolio toga stražara da mu donese barem jedan dio odjeće ili neki predmet od Dominika Barača nakon strijeljanja. Htio je imati nešto sebi za uspomenu. I to potvrđuje u stvari da je otac Rando Paršić vidio i htio je kao imati jednu relikviju za sebe nakon strijeljanja Dominika Barača. I je li mu stražar donio što? Jest, i upravo otac Rando Paršić bilježi u svojoj knjizi, dakle i u ovome pismu, piše: nije bio loš, ni namrgođen, gledajući pred sobom ni krive, ni dužne, osuđene svećenike koje uglavnom dan provode u molitvi i šutnji. Hranu bi nam dobacivao u sobu, jer cijelo vrijeme robovanja nismo smjeli izići iz sobe, nego jedino na klozet u hodniku, i to pod stražom i uz dobro zaključani hodnik. Došapnuo mi je 16. studenoga da će Baraš sutra biti strijeljan. Usudih se zamoliti ga da mi donese nešto od njega za uspomenu. Moram priznati da se opoštenio. Nakon strijeljanja donio mi je 12 zrna krunice koju su bjesomučno strgli s njegova pasa. Ostalo su razbacali i ukopali ga zemljom iznad njega. Tako je njegova krunica postala njegov najljepši spomenik. Pitao sam tog gospodina je li plakao, molio milost. Ne, čuo ga je da je izgovorio riječi: Bože, oprosti im. Dalje mi nije znao navesti, ali je sigurno izgovorio čitave Kristove riječi s križa. To je jedno prekrasno svjedočanstvo koje je otac Rando Paršić zabilježio, dakle uz pomoć ovoga zatvorskog stražara koji mu je donio nekoliko zrnaca krunice, i to pokazuje da je Dominik Barač, dakle, bio u habitu, u dominikanskom habitu, na habitu uvijek dominikanci imaju krunicu, dakle krunica koja je jedan znak povezanosti reda sa blaženom djevicom Marijom. Dakle, ta krunica, tih nekoliko zrnaca su doista jedna prava relikvija za oca Randu Paršića. Gdje su danas ta zrnca krunice? Teško je, nažalost, evo, to sam si pitanje često postavljao, kad bismo mogli naći ta zrnca krunice. Međutim, otac Rando Paršić nikada nije o tome ni riječi rekao gdje su ostala ta zrnca krunice. U svojoj knjizi nije ih ni spomenuo. U samostanu u Korčuli, gdje on dugo živio i gdje je umro, nema nikakvih naznaka da se spominje gdje su možda ta zrnca krunice završila. Ni braća dominikanci u Korčuli o tom ne znaju, pa nitko u provinciji nije nikada spominjao gdje bi se mogli ti ostaci, odnosno te relikvije, nalaziti. Bližimo se kraju emisije Svjedoci vjere, u kojoj ove subote govorimo o ubijenom hrvatskom dominikancu fra Dominiku Baraču. Zahvaljujući fra Randi Paršiću, koji je svoja sjećanja zabilježio tek nakon osamostaljenja Hrvatske u knjizi Zabranjena sjećanja, ne spominjući nigdje imena progonitelja, saznali smo kako su zatvorenici u trogirskom zatvoru provodili posljednje dane života, što koristi hrvatskoj dominikanskoj provinciji u prikupljanju podataka o posljednjim mjesecima života fra Dominika Barača. U proteklom bloku doznali smo na koji način je fra Dominik preminuo. Podsjetimo, strijeljan je u zoru 17. studenoga 1945. u 33. godini života, zajedno s još 29 zatvorenika. Prije smrti, kako je zapisao fra Rando prema svjedočenju zatvorskoga čuvara, izgovorio je Kristove riječi s križa: Bože, oprosti im. Što se dalje događalo, govori fra Anto. Dominik Barač je nakon strijeljanja i presude ostao bez
građanskih prava. A to znači da nije mogao biti ni pokopan dostojno u grobnici s Dominikancima. Dakle, strijeljan je u Trogiru na groblju i upravo zahvaljujući osobama koje sam upoznao u Trogiru, zna se po prilici na kojem mjestu je Dominik Barač strijeljan u Trogiru, gdje je strijeljan s drugim zatvorenicima i gdje su dakle zatrpani. Tek kasnije su Dominikanci uspjeli dobiti mogućnost da ekshumiraju posmrtne ostatke Dominika Barača i da ih 50. godina prenesu u Dominikansku grobnicu na Lovrincu u Splitu. Dakle, treba će desetak godina će proći dok budu mogli prenijeti posmrtne ostatke Dominika Barača u Split. I danas se njegovi posmrtni ostaci nalaze u zajedničkoj dominikanskoj grobnici na Lovrincu, ali kad se započne s postupkom za beatifikaciju, treba će opet pristupiti identifikaciji njegovih posmrtnih ostataka, kako to iziskuje sama kauza. Knjiga Frarande Paršića Zabranjeno sjećanje skoro pa nestaje, te se možemo nadati novom izdanju. A možemo uskoro očekivati i životopis fra Dominika Barača, što ga priprema naš gost fra Anto. Podsjetimo, tiskane su i sličice s kratkim životopisom fra Dominika i molitvom, koju će dobiti svaki slušatelj koji to zaželi i javi nam se na mobitel 00387634556555 ili na e-mail adresu emisije svjedocivjere@gmail.com. Fra Randina zabranjena sjećanja ne smiju postati naša zaboravljena sjećanja, jer u primjerima tolikih nevino stradalih možemo crpsti snagu za današnje nepravde na koje će naići onaj tko želi ići putem Isusa Krista. A naročito u primjerima kao što je fra Dominik Barač, koji je u času smrti molio za neprijatelje. Bogu hvala, ima već onih koji u fra Dominiku prepoznaju uzor. Kad ljudima govorite o jednome uzoru, jednome mučeniku i kako je važno ne zaboraviti svoje mučenike i kako je važno nama da se sjećamo i spominjemo brojnih mučenika, a u hrvatskom narodu imamo ih stvarno puno i ne smiju pasti u zaborav, i kad ljudima govorimo o onomu što ti naši mučenici nama danas govore, i tekako ljudi pokušavaju i traže sebi jedan uzor, jedan bliži uzor, i mogu pa čak i konstatirati da ima ljudi koji sve više i više se interesiraju za Dominika Barača, proučavaju njegov život, koji čak i na razne načine mole zagovor Dominika Barača. To je poticajno. To je poticajno i nama važno, iako mi još nismo otvorili kauzu, iako na njegovom grobu nismo još ništa istaknuli, tako niti organizirali bilo kakva hodočašćenja njegov grob, dok službeno kauza ne započne, dok ne bude otvoren postupak kao sluge Božjega. I tekako ljudi prepoznaju i sva ova slavlja koja organiziramo, mise da dan spomena, i tekako su prigoda da ljudima posvješćujemo na uzoran život i svetački život mučenika Dominika Barača. I ljudi malo pomalo prihvaćaju Dominika Barača. I kad im govorimo o Dominiku Baraču, kad nekako susreću Dominika Barača, pa kad dobiju, recimo kad smo im i ovdje nakon 17. studenoga na kraju mi se podijelili ove prigodne sličice s molitvom, onda sam naravno i pozvao ljude da mole, da molimo i tražimo zagovor naših mučenika, ali također da preporučujemo Dominika Barača Božje milosrđu. I to je važno u ovome postupku prije samog otvaranja postupka, da kao vjernici kroz molitvu pratimo rad, i nam je važno da vjernici i slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje prate sav ovaj postupak, jer je doista zahtjevan. Treba toliko još dokumenata prikupiti, dokumenata recimo koji bih volio imati, a teško mi je doći do njega. Naime, nakon što je Dominik Barač osuđen,
u Dubrovniku dubrovački biskupi i tadašnji dominikanski provincijal su uputili zahtjev za njegovo pomilovanje. Nisam uspio naći nigdje taj dokument, a potvrđuju da je postojao, da je upućen zahtjev za pomilovanje. Dakle, ima toliko dokumenata koje bi trebalo još istražiti, prikupiti dokumente tamo gdje je Dominik Barač studirao, gdje je živio. Trebalo bi vidjeti je li zapisivano sve o njegovom redovničkom životu, o ponašanju. Dakle, zahtjevan je sam postupak i ja računam na molitvu svih vjernika i slušatelja uz molitvu da ovaj postupak ide prema svome cilju, također i evo i zagovor naših mučenika pa i Dominika Barača neka prati vjernike u svim trenucima njihova života, u stvari da kad gledaju ovaj uzor i primjer Dominika Barača da i oni nalaze jednu snagu da vjerno žive svoj kršćanski poziv. Mislim da Dominik Barač može biti tu nadahnuće, a mi kroz razne akcije i projekte nastojimo sve više uprisutniti Dominika Barača, kako u Hrvatskoj Dominikanskoj provinciji, tako i u crkvi. Pa nastojimo i obilježiti pojedina mjesta. Tako smo 2015. godine, prigodom 70. obljetnice njegova strijeljanja, nakon napornog rada uspjeli postaviti spomen ploču na zgradi suda u Trogiru gdje je Dominik Barač bio zatočen i iz koje je izveden na strijeljanje. I kad sam krenuo iz Zagreba prema Trogiru, nisam imao dopuštenje da smijemo staviti spomen ploču na zgradu suda. Krenuo sam prema Trogiru, ploča je već bila gotova, treba stići, treba ju postaviti, a mi dan uoči, popodne je već uoči obilježavanja i proslave, nismo imali dopuštenje. Morao sam se obratiti čak i ministru pravosuđa u Zagrebu za dopuštenje da smijemo staviti spomen ploču na zgradu suda. To sve govori da ljudi su se bojali i prebacivali su, neka netko drugi odluči o tome tko će dati dopuštenje. Ali kad sam krenuo iz Zagreba prema Trogiru, sa sobom sam ponio sliku veliku, dakle prva slika koju smo također za tu prigodu za obilježavanje 70. obljetnice napravili, slikar Zoran Homenić Križevaca je naslikao Dominika Barača u klaustru Dominikanskog samostana u Dubrovniku i krenuo sam i onda sam stao pred tom slikom prije izlaska iz samostana u Zagrebi i onda sam rekao: Dominiče Barač, još nemam dopuštenje za spomen ploču, ali molim tvoj zagovor. I doista pri kraju radnog vremena dobili smo dopuštenje da smijemo staviti spomen ploču na zgradu suda u Trogiru. I to je jedan znak meni bio, dakle, u sve ove teškoće na koje smo nailazili, tko će nam dati dopuštenje, jedan znak, evo da vrijedno je sve ovo što činimo, Bogu na slavu, upravo da naši mučenici, kao i Dominik Barač, budu živi svjedoci kako se vjera živi i kako se vjera do kraja živi. Gost emisije Svjedoci vjere ove subote bio je fra Anto Gavrić, dominikanac, član samostana Blaženoga Augustina Kažutića u Zagrebu i profesor filozofije na Filozofskom fakultetu Družbe Isusove. Emisiju repriziramo u utorak jutro u 3:15, a uskoro će se naći na našem YouTube kanalu. Do novoga susreta, svako dobro vam želi urednica emisije Ana Marija Buntić.